Evo, ja vas također sve srdačno pozdravljam, draga braćo i sestre, dragi prijatelji. Želim vam svima obilje Božjih blagoslova. Drago mi je posebno vidjeti vas koji nakon dužeg vremena niste bili ovdje, koji ste možda danas po prvi put ovdje, dobro nam došli, ugodno se osjećate, ili možda vi koji odlazite u neke druge crkve, bliže ili dalje. Danas, evo, znate da je na prilazu u Crkvi Zagreb jedan seminar o roditeljstvu, pa malo je bio i produženi vikend, pa u prvom dijelu sam ja mislio, gdje sam ja ovo jutro, sam u Crkvi Zagreb novi, ali nisam po klupama, sam vidio da je ovo crkva u Rakovčevoj. Malo se šalim. Evo, hvala Bogu da smo danas, dakle, ovdje. I prije nego što krenemo na naše duhovno razmišljanje, ja ću uputiti jednu vrlo kratku molitvu našemu Bogu. Dragi naš nebeski Oče, zahvalna srca i danas smo ovdje. Hvala ti, dragi Isuse, za tvoju predragocjenu žrtvu, ljubav kojom si nas otkupio na križu Golgote. Hvala ti za duha tvoga svetoga, za mir koji imamo. Molim te, neka nas duh tvoj sveti vodi u proučavanju ove današnje teme. Pomozi svakome od nas da izvučemo pouke. To te, Oče, molimo i zahvaljujemo ti u imenu Isusovom. Amen. Kada je riječ o nama kao ljudima, o našem prosuđivanju, o našoj samoprocjeni ili procjeni drugih, ili procjeni nas samih, što ćemo reći, koliko smo realni i objektivni? Koliko je naš sud realan, objektivan, koliko je vjerodostojan i možemo li ga se pouzdati se u njega? Ja vjerujem da ćemo se svi složiti da naša prosudba je vrlo subjektivna, vrlo nerealna i, blago rečeno, nije objektivna. Pogotovo ili poglavito ako smo sami mi u pitanju. Pa danas ćemo se baviti, evo, u određenom smislu i o toj temi ćemo razgovarati i razmišljati, ali za početak pronađimo biblijski tekst zapisan u Matejevom evanđelju, 19. poglavlje, čitat ću od 16. do 20. retka. Dakle, Matej 19, čitam od 16. do 20. retka, znate, to je onaj izvještaj o bogatom mladiću. Kaže ovako biblijski tekst. Najedanput mu pristupi neki čovjek i zapita: učitelju, što dobro moram činiti da postignem život vječni? Zašto me pitaš o onome što je dobro? Odgovorim: samo jedan dobri. Ako hoćeš ući u život, vrši zapovjedi. Ko je? Upita ga. Ne ubij, odgovori mu Isus. Ne čini preljubu, ne ukradi, ne svjedoči lažno, poštuj oca i majku i ljubi svoga bližnjega kao samoga sebe. To sam sve držao, reče mu mladić, što mi još treba? Ovdje imamo nešto jako zanimljivo. Dolazi kod Isusa jedan mladić, bogati mladić. Evanđelist Luka će reći da je on ujedno bio i vladar i da je bio vrlo bogat. I što je jako pohvalno, ovaj mladić, bogati mladić, pokazuje interes i stvarno je zainteresiran za što? Za vječni život i vječne vrijednosti. I to je za svaku pohvalu. Danas, nažalost, nekako kad razmišljam u vremenu u kojem živimo, čini se da većina ljudi baš ne pokazuje interes za vječne vrijednosti. Nažalost. Evo, svjedoci smo kad pozivamo ljude na evangelizacije, na različite duhovne sadržaje, jako malo se ljudi odaziva. Jako malo. Različiti su razlozi. Vjerojatno jedan od razloga smo možda i mi sami, naša angažiranost ili ne angažiranost. Međutim, ovaj mladić pokazuje interes. I onda postavlja Isusu pitanje: što mi je činiti da imam život vječni? Jesmo zapazili što mu Isus citira? Zapravo citira jedan dio iz 10 Božjih zapovjedi, je li tako? I onda gledajte kakav je odgovor mladića. To sam sve držao, reče mu mladić, što mi još treba? Nevjerojatno, ovaj mladić kad vrši nekako svoju samoprocjenu, do kakvog zaključka dolazi? Pa ja to sve činim, sve radim, je li tako? I izgleda da mi ide jako dobro.
da nemam problema, držim zakon, što još treba? Danas nekako, kad razmišljamo o nama kao crkvi, možemo li mi činiti svoju samoprocjenu? Jesmo li pozvani na to da činimo samoprocjenu? I kad je činimo i ako je činimo, do kakvih rezultata dolazimo? U 139. psalmu, 24. redak, kaže jedan ovako jako zanimljiv tekst koji će nam možda malo pomoći da odgovorimo na ovo naše pitanje samoprocjene. Dakle, psalam 139, 24. Kaže ovako, pogledaj, ne idem li putem pogubnim i povedi me putem vječnim. Pogledaj. Ili drugi, znate da jedan drugi tekst kaže, neki se put čovjek čini prav, a u konačnici vodi u propast. Kad je riječ o samoprocjeni i o nama, kad se uspoređujemo možda ima li uopće mogućnosti da se uspoređujemo mi sa bogatim mladićem. Kad razmišljamo o bogatom mladiću, izgleda da ako bi u Kraljevstvu Božjem postojala nekakva sjedišta ili sjedalice, pa izgleda da se ovaj bogati mladić kvalificirao za prve redove. Pa on kaže, pa to sam sve činio, jel da? Mladić nije baš nešto bio impresioniran kad mu Isus rekao ono što treba činiti. Kao da je mladić možda u sebi pomislio, dobro Isuse, daj ti malo provjeri, provedi još jedan test. Nešto mi govori da je sa mnom sve ok. Međutim, kad zapažamo dalje Isusov odgovor, što mu Isus odgovara? Ako želiš biti savršen, hajde prodaj što imaš i podaj novac siromasima, pa ćeš imati blago na nebu. Onda dođi i slijedi me. Kad mladić čuje te riječi, udalji se, žalostan, jer je posjedovao veliko imanje. Izgleda da je sve do ovih Isusovih riječi kod mladića izgledalo da je dobro. Nažalost, kad Isus dalje odgovara mladiću, ode mladić žalostan. Možda mi možemo danas, kad činimo nekakvu svoju samoprocjenu, kao vjernici crkve reći, pa dobro, već sam otprilike, ne znam, 40, 30 godina u crkvi, obavljam različite službe, čak sam često bio izabiran za vodeće crkvene službe. U konačnici, kad gledam svoj život, vršim sve zapovjedi, čak sam vegetarijanac ili možda sam čak vegan. I moja onako ocjena je poprilično izgleda dobra. Jel da? Možemo li se pitati je li nama uopće nešto nedostaje? Kako pojedinačno, tako i crkvi. Kada razmišljamo o nama pojedinačno, tako i o crkvi, je li imamo problema sa Božjim zapovjedima? Sa 10 Božjih zapovjedi. Pogotovo sa jednom četvrtom po redu, ja mislim da poprilično nemamo problema. Jer je volimo jako isticati u svojim vjerovanjima, učenjima i tako dalje. E sad kako je osobno prakticiramo, to je već drugo pitanje. Jel da? Što ćemo danas poslije bogoslužja, kako ćemo provesti subotu, to je već jedno drugo pitanje na koje ja neću odgovarati. Neka svako za sebe odgovori. Možemo li postaviti pitanje što mi i što nam nedostaje? Trebalo li mi kao crkva posljednjeg naraštaja neposredno pred Isusov dolazak pitati Isusa, Isuse, što mi stvarno nedostaje? Možeš li mi pomoći? Naravno, Bog nas nije ostavio u neznanju. Da se poslužim
suvremenim rječnikom, Bog nam je već odavno poslao jedan e-mail koji je još jako aktualan. Nedavno sam pročitao nešto jako zanimljivo vezano za e-mail. Kaže, jedan čovjek je sa svojom suprugom trebao otići nakon dužeg radnog perioda da se zajedno odmore provedu, jer jako puno rade, zauzeti su, žive u Americi, ali nikako nisu mogli usaglasiti da isti dan putuju, ne znam, u Kaliforniju, nego je on otišao ranije, a ona će doći dan poslije. I kaže, došao je oduševljen hotelom i napiše na brzinu e-mail svojoj supruzi: draga, sretno sam stigao, ovdje je sve pripremljeno za tvoj dolazak i očekujem te sutra, jako se radujem tvom dolasku i ja sam stigao bez ikakvih problema. Međutim, postojao jedan vrlo nezgodan problem. Kad je poslao e-mail, poslao je na krivu adresu. Nije poslao svojoj supruzi, nego jednoj drugoj gospođi, čiji je muž bio zapravo vrlo cijenjeni pastor kojeg je ona sahranila jučer, prekjučer. I kad je ova gospođa pročitala e-mail, na kraju dolje piše: tvoj muž, volim te, jedva čekam da dođeš. Kad je ona pročitala e-mail: sve je spremno za tvoj dolazak, očekujem te, ona nije mogla doći k sebi. Je li moguće da njen muž joj šalje e-mail? Je li moguće kod Boga da pogriješi u e-mailu, u adresi? Je li moguće kad mi čitamo određene biblijske tekstove da mislimo da se to odnosi možda na nekog drugog? Da problem bogatog mladića ima netko drugi, a ne ja? Je li moguće? Ajmo malo pročitati e-mail koji je Bog nama uputio već odavno preko apostola Ivana u Otkrivenju 3. poglavlje, čitat ćemo od 14. do 17. retka. Dakle, Otkrivenje, 3. poglavlje, 14 do 17. Kaže biblijski tekst ovako: anđelu crkve u Laodiceji napiši, ovo govori Amen, vjerni i istiniti svjedok, početak Božjega stvorenja, poznam tvoja djela, niti si studen, niti vruć. Oh, kad bi bio studen ili vruć, ali jer si mlak, ni vruć, ni studen, izbacit ću te iz svojih usta. Ti tvrdiš, bogat sam, nagomilao sam bogatstvo, ništa mi ne treba, a ne znaš da si upravo ti nesretan i bijedan i siromašan i slijep i go. Koliko je star ovaj e-mail? Preko 2000 godina, jel da? Na koga se odnosi ovaj e-mail? Kome je upućena ova poruka? Prema razumijevanju Biblije, posljednja crkva, posljednjeg naraštaja pred Isusov dolazak naziva se Laodiceja. Jel se slažemo s činjenicom da smo to mi danas? Posljednja crkva neposredno pred Isusov dolazak. Kakva je naša karakteristika? Jesmo li bogati? O, da. Itekako. Znate, ja kad sam išao svojevremeno u katoličku crkvu, tamo nikad nije bilo gunđanja da je crkva hladna. Znate zašto? Pa zato što se uopće ne grije. Pa i dođete zimi, vani je, ne znam, u Bosni, minus 15 bude normalno, pogotovo u onim malo starijim, ranijim godinama. Nema gunđana, hladna crkva. Hladno? Ne. Stojiš, cupkaš. Razumijete, danas mi što sve imamo? Jao, što sve imamo? Projektor, pa toliko ansi lumena, pa nije nam baš najbolja slika, trebamo ovo, trebamo ono, stalno nešto trebamo. Jesmo li bogati? Čime?
Bogati jesmo, ali čime? Materijalno, je li tako? Znate, ja kad sam obilazio, recimo, tada sam bio u Puli na službi i onda smo, brat Zlatko Musija i ja zajedno smo, on je bio na službi u Rijeci i onda smo išli kao crkve zajedno u posjet crkvi u Beču. Pa smo onda tamo obilazili, recimo, ne znam, Schönbrunn i tako dalje, onaj dvorac poznati u Beču, austrijskih careva i tako dalje. Kad vi gledate tu ljepotu, pa to je prekrasno. Znate čime sam ostao razočaran? I onda sam shvatio da zapravo viši životni standard imamo mi danas nego onda carevi. Znate čime sam ostao razočaran? Toaletom. Ma nema vode. Kakva voda? Vodokotlić pusti? Ne, pa nema toga. I onda razmišljate puno stvari koje mi danas podrazumijevamo da su normalne. Nekad najbogatijim slojevima društva nisu bile normalne. Pustiti vodu i tako dalje. Jesmo li mi danas bogati? Jesmo. Materijalno da. Ali kako stoje stvari u duhovnom smislu? Postoji li problem naš sličan problemu kojeg je imao bogati mladić? Je li bogati mladić bio bogat? Šta kaže ovaj e-mail upućen nama? U čemu je naš problem? Što nam nedostaje? Savjetujem ti da od mene kupiš u vatri žeženog zlata da se obogatiš. Nije bogatstvo ono što ti misliš da je, nego kupi od mene u vatri žeženog zlata da se obogatiš. Što bi rekli, što je to žeženo zlato, kako ovdje ga naziva tekst u Otkrivenju? Imate neku ideju? Recite slobodno. Vjera. Vjera, dragi moji. Zašto žeženo zlato? Sjećate se Daniela i njegova tri prijatelja? Kad se traži od njih da se poklone onom ogromnom kipu. Kažu, nećemo. I kakva je bila osuda? U vatru, na lomaču, u peć i pojačaj maksimalno koliko god može. Jer se njihova vjera tu itekako pročistila. Oni kažu, nećemo, naš Bog može, ali ako nas ne sačuva, ako nas ne spasi, mi se samo njemu klanjamo. Kada dođu nevolje, problemi, kakva je tada naša vjera? Kada bi danas netko od nas tražio da nešto po cijenu svog života učinimo ili ne učinimo za svoju vjeru i za Isusa Krista, koliko bi od nas danas ostalo ovdje u ovoj crkvi? Ne znam. Meni se jako sviđa one riječi u molitvi Oče naš, ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Petar je za sebe mislio da on heroj vjere, kakvi Kriste, da se ja tebe odrečem i odreknem. Ja! Petar, Isuse, šta ti pada na pamet? Da, dok je bilo sa Isusom sigurnost, ali kad je ostao bez Isusa i ostao prepušten onim izrugivačima, ispitivačkim pogledima, ti si bio s njim i ti si jedan od njih, onda već, pa nisam ja, to ste vi krivo vidjeli, nije vam baš najbolja dioptrija, gospođo, možda bi trebali kod optičara. Zamislite kako je Petar drhtao glas. Kakva je naša vjera? Kakva je naša vjera? Tamo u Djelima apostolskim 3. poglavlje 6. redak kaže, srebra i zlata nema u mene, ali ono što imam to ti dajem u ime Isusa Krista Nazarećanina, hodaj. Koja je to vjera bila? Mi danas znamo da ona druga strana nažalost čini čuda samo da bi zavarala.
ali da mi imamo pravu, istinsku, živu vjeru, kao što su imala ova tri mladića i mnogi koji su bili spremni za svog Isusa dati život, kako bi se Bog proslavljao kroz nas. Nažalost, izgleda da smo se utopili u svom ovozemaljskom bogatstvu, prije svega materijalnom blagostanju i koje čemu drugom. Što je drugi nedostatak nas? Što nam kaže e-mail? Izgleda da nam nedostaje bijele haljine, jel da? Bijele haljine Kristove pravednosti. Je li moguće da one nedostaju crkvi posljednjeg naraštaja? Iako crkva misli da je dobro odjevena. Je li moguće? Čini se da dobro ide, jel da? Međutim, očigledno izgleda da ova odjeća koju imamo pokriva ili prikriva tek određenu našu možda prljavštinu ili nedoličnost. Naše pravedno življenje je ništa više od, oprostite mi na izrazu, prljavih dronjaka. Ako se mi uzdajemo u svoju pravednost i svoja dobra djela i ako se busamo u prsa pokazujući na sebe kako sam ja dobar, a istovremeno indirektno prezirujući onoga drugoga koji nije dovoljno dobar, u što se ja uzdam? U svoje haljine pravednosti. Ja nisam dovoljno dobro i duboko i ispravno razumio koja haljina pravednosti meni treba i tko me spašava. Nisam, nažalost. Ellen White u knjizi Isusove usporedbe kaže da sjećate se tamo onog čovjeka koji dolazi na svadbenu gozbu i znate što je on mislio? On je mislio da ona njemu uopće ne treba. A Isus kad dolazi i kaže, prijatelj, otkud ti ovdje? Ja se nadam da mi nemamo taj problem. Ja se iskreno nadam. Treći nedostatak kojeg nam Bog u svom e-mailu identificira i otkriva, koji je bio? Savjetujem ti, kaže, osim da se obučeš u bijele haljine i da sakriješ svoju golotinju, sramotnu golotinju, zatim pomasti da pomažeš svoje oči da bi vidio. Znate, ljudi koji imaju problema sa vidom, pa dobro, kad nose naočale, dioptre, ovo ono. Međutim, kad se pođe vid drastično komplicirati da se ne vidi, za svime će se posegnuti da bismo ozdravili. Kako stoje stvari kad je duhovno slijepilo u pitanju? Nevjerojatno je kako, recimo, Saval, koji je mislio da je duhovno gore, što mu je trebalo? Da oslijepi, pa da onda bude svjestan svoje duhovne sljepoće i da onda ponovno progleda. Imamo li možda mi problem Savla? Hoćemo li mi ostati samo Savli bez da smo nanovo rođeni Duhom Svetim i da smo postali Pavli? Je li treba nama pomast za oči da dobro vidimo? Ili kad čitamo ove biblijske tekstove, na koga mislimo? Druge crkve, druge bogate crkve, mladiće. On nama dobro ide. Je li nam se čini da nam dobro ide? Naravno, pomast predstavlja Duha Svetoga. Znate, može nama govoriti pastor, starješina, vođa đakona, ovaj onaj brat, bilo tko, ukazivati s ljubavlju, strpljivošću, na koljenima, s molitvom. Ali ako ja ne dozvolim Duhu Svetom da Duh Sveti meni progovori i ako ja ne vidim
da zaista Duh Sveti govori kroz moga brata i moju sestru. Ja sam u strašnoj opasnosti. Jer ne želim čuti. Ne želim čuti. Bez Duha Svetoga ništa neće ići. I ono što je jako opasno, svi mi imamo problem od amnezije. Ja što god više godina prolazi, onda krenem negdje nešto i onda šta sam htio, Bože dragi. I onda se mislim, čekaj malo. Ali to da, zato trebate nekad čekati ono. I onda zaboravite i onda vam klikne nakon određenog vremena. Kako u duhovnom smislu? Imamo li problem od amnezije ili zaboravljivosti? Imamo li problema? Imamo li problema? Malo prije kad smo imali biblijsku pouku, reče jedan brat u našem razredu, kaže, što duže čekamo, više se umaramo. Misleći na Isusov dolazak, jel? A kaže, znate, kad smo umorni, kakva je logična reakcija? Pa idemo se odmoriti u krevet, jel? I onda se zaspe. I onda dolazimo do čega? Do 10 djevica. Svi čekali Isusa. Svih 10. Matej 25, 1 do 13, nećemo čitati. Znamo biblijski izvještaj. I u ponoć, kad se čuo poklič, dolazi Isus, bude se. I u čemu je razlika između 5 mudrih i oni ne mudrih? Jedne imaju dovoljno ulja u lampi, a druge nemaju. Znamo što simbolizira i predstavlja ulje. Duha Svetoga. Svih 10 su čekale. Ovo je za mene nevjerojatan podatak. Svih 10. I svih 10 zaspale. U vremenu čekanja do Isusovog dolaska proučavali smo druga Petrova i što rugači kažu i bez rugača nekako kao da se oteglo predugo Isusov dolazak, jel? Nekako kao da se previše umorišmo čekajući. Volimo li nešto čekati? Kako se osjećamo kad čekamo? Čekamo tramvaj pa ga nema kasni. Čekamo autobus kasni. Čekamo kod liječnika. Ja nedavno u Vrapču 4 sata čekao kod jedne liječnice zato što samo kod nje se može bez ovoga zakazivanja termina. Imao sam problem sa madežom koji me počeo svrbiti i malo kao se mijenjati. Normalno, strah što se događa. Sreća, bio sam spreman. Ponio knjigu. 4 sata! A mi ili vi koji ste u crkvi 40 godina, 50 godina, čekamo Isusa nema. I onda, konstatirali smo to danas u našem subotnjom školskom razredu, kad nam je dug period čekanja, a kad nije? Kad ništa ne radimo, a čekamo, brate mili, dan, godina, jel? Ali kad čekamo, a nečim smo ispunili sadržaj svog čekanja, prođe vrijeme brzo, jel? Kad radimo, kad smo zaposleni, nismo niti primijetili da je vrijeme, zar je već toliko sati. A u duhovnom vinogradu radimo. Bliži se vrijeme brzo, evangelizacije u 9. mjesecu. Što radimo u duhovnom vinogradu? Za koga se molimo? Koga planiramo dovesti da Duh Božji radi preko nas? Da budemo mi sretni i ta osoba da se proslavi Božje ime. Vidjet ćemo. Moje je da govorim, da nas hrabrim. Ovo sve što govorim upućeno je prvenstveno meni. A onda i svima nama, drugima. Vidjet ćemo. Ako ništa ne radimo, vrijeme čekanja je pogubno. I čekajući dugo i predugo, otupljuje se oštrica uopće smisla čekanja. Ako ništa ne radimo.
to nas ubija. 10 djevica, sve čekale. I šta je bio problem? Pasivno su čekale, nisu aktivno, zaspale. To je bio osnovni problem. Osnovni problem je bio to. Na kraju postoji dobra vijest. Ne bi bilo evanđelje da ne postoji dobra vijest. Bog nam je poslao email. Ako smo mudri, ako smo bogobojazni i razumni, shvatit ćemo dobro njegovu poruku i pozitivno ćemo je razumjeti. Naravno, Bog ne ostavlja svoju crkvu u destruktivnom stanju i stanju šizofrenije. On istina daje neke preporuke, kao što je Isus dao preporuke i upute bogatom mladiću. Življenje u posljednjem vremenu zahtijeva primjenu njegovih preporuka. Isus nas ohrabruje i kaže da naš slučaj nije beznadežan. Iako, usporedbom od svih ovih 6 ostalih crkava, izgleda da smo mi u najvećem problemu. Ali izgleda da je i Božja milost, rekao bih, kao da nam je najviše naklonjena. Ako se uopće tako može reći. Isus kaže, ja imam stvari koje ti nedostaju, a koje su potrebne tebi za spasenje. Imam ih u izobilju i one su na rasprodaji. Ste bili nekad na rasprodaji? Kad se nekakva velika rasprodaja, akcija, niske cijene, pa to ne možete doći na red. To je nevjerojatno. Ajmo vidjeti je li Bog reklamira svoju rasprodaju. Izaija 55, 1 do 3, 6 i 7 redak ćemo čitati. Izaija 55, 1 do 3 kaže ovako: o, svi vi koji ste žedni, dođite na vodu, ako novaca i nemate, dođite. Bez novaca i bez naplate, kupite vina i mlijeka. Zašto da trošite novac na ono što kruh nije i nadnicu svoju na ono što ne siti? Mene poslušajte i dobro ćete jesti i sočna ćete uživati jela. Prikloni uho i k meni dođite, poslušajte i duša će vam živjeti. Ajmo još vidjeti 6. i 7. redak. Tražite Jahvu dok se može naći, zovite ga dok je blizu. Nek bezbožnik put svoj ostavi, a zlikovac naume svoje. Je li nam Bog nudi rješenje? Naravno. 5 ludih, rekao bih, djevojaka, nemudrih, nažalost, zakasnili su jer je dućan bio zatvoren. Bog nas upozorava. Isus nas upozorava. Isus nas upozorava i u Otkrivenju 3. poglavlje 19. redak kaže tekst: ja korim i odgajam one koje ljubim. Revan budi i obrati se. Znate, ako nam je do nekoga istinski stalo, je li moguće da šutimo na nešto što očigledno nije dobro? Nemoguće. Kako će roditelji šutjeti svojoj djeci o onome što vide da čine, a nije dobro? Onda nešto s njima nije u redu. Svi normalni roditelji će govoriti, svi normalni prijatelji, sva normalna braća i sestre, u konačnici naš Bog koji nas savršeno voli i ljubi, nam govori, upozorava nas. Ali istovremeno nas ne ostavlja u beznađu i u depresiji. Postoji rješenje. Postoji lijek. Samo je u čijim rukama ključ? U našim. Isus kaže za sebe da stoji na vratima i kuca. Hoćemo li otvoriti vrata svog srca, svog uma, svog cijelog bića? Evo, draga moja braćo, nek nam dobri Bog pomogne da mi nemamo problem bogatog mladića, da mi nemamo problem bogate crkve, nego da sebe prepoznamo i da otvoreni za utjecaj Duha Svetoga u odnosu na svetu Božju riječ, u odnosu na vrijeme u kojem živimo,
da vidimo što nam je činiti, jer nas Bog tako ljubi, da je dao svog jedinorođenog sina Isusa Krista, da ne pogine ni jedan kojega vjeruje, nego da ima život vječni. Isus, Bog sa svoje strane, je učinio sve. Sad smo mi na potezu. Nitko umjesto nas ne može donijeti odluku. A ta odluka tiče se nas samih i onoga što je za nas najbolje i za naše bližnje. Neka nas dobri Bog sve blagoslovi u toj najboljoj odluci. Amen. Dragi naš nebeski Oče, nažalost grešna smo bića i ti znaš sve naše borbe, slabosti, nedostatke, mane, ali ono za što te ovo jutro molim, nebeski Oče, pomozi nam Duhom Tvojim svetim da se ne smatramo bogati, da se ne smatramo boljima od drugih. Pomozi nam, nebeski Oče, da nemamo problem kao što ga ima onaj bogati mladić, da ne mislimo da vršeći Tvoje zapovjedi, da zato što smo svake subote ovdje, da smo sami po sebi dovoljno dobri. Pomozi nam Duhom Tvojim svetim, nebeski Oče, da razumijemo to Tvoje pismo ljubavi koje nam pišeš i u Otkrivenju kao posljednjoj crkvi neposredno pred dolazak našeg dragog spasitelja Isusa Krista. I pomozi svakome od nas da uzmemo od Tebe u vatri zlata žeženog, da uzmemo, dragi Isuse, od Tebe Tvoje bijele haljine i pomozi nam da uzmemo pomasti za naše oči, za naše duhovne oči, da dobro vidimo. Da sebe uspoređujemo, dragi Isuse, jedino prema Tebi. Blagoslovi nas u tome smislu. Molim Te, nebeski Oče, neka naše srce iznova gori za Tebe, Tvojom ljubavlju i za naše bližnje. Blagoslovi nas u našim nastojanjima da mnogim drugim dušama koje žele čuti radosnu vijest spasenja po Isusu Kristu, odnesemo tu vijest. Blagoslovi nas kao crkvu Tvoju, sve nas koji ovdje stojimo, molimo Te i za one koji nisu mogli doći, molim Te za one koji su bolesni, obeshrabreni, molim Te za sve iskrene duše kako u ovome gradu, tako i širom svijeta, da se i one odazovu Tvojemu pozivu. U ostatku dana čuvaj nas sa svojim anđelima. Hvala Ti, Oče, i slava, sve Te ovo molimo i zahvaljujemo Ti u imenu Isusovom. Amen.